Moja završna poruka biračima je: otvorite oči, otvorite um i otvorite srca. Jer nekad se i srcem puno bolje vidi, nekad se srcem osjeća. Ja sam uvjeren da tu iskru, taj plamen koji gori u nama, da ga ljudi osjećaju. A taj plamen želi da zapravo upali jednu vatru pozitivnih promjena koja neće ići u smjeru nekakvog osvetništva i obračuna, nego želje uistinu da građani Hrvatske osjete konačno da žive u jednoj zemlji u kojoj svi imaju jednake prilike i zemlju u kojoj se kriminal, korupcija neće tolerirati. Ja sam uvjeren da će se to dogoditi, ja sam uvjeren da su ljudi pratili protekle 4 godine što je tko radio i da će na temelju toga donijeti svoje odluke.